Dobar dan svima. Moje ime je Emina Grmić, a današnja tema lekcije je upotreba naredbi break i continue u programskim petljama for, while i do while u programskom jeziku C. Za početak ponovit ćemo programske petlje for, while i do while, njihove opće oblike i tijek izvođenja. Sintaksa programske petlje for u C-u zadana na sljedeći način. Prvo se mora napisati ključna riječ for, zatim u zagradi moramo napisati, odnosno postaviti inicijalizaciju, to jest postaviti početnu vrijednost kontrolne varijable, napisati točka zarez, zatim postaviti uvjet do kada će se naša programska petlja ponavljati, točka zarez, i nakon toga moramo definirati promjenu vrijednosti kontrolne varijable, da li će se ona povećavati ili smanjivati za zadanu vrijednost. Nakon toga, unutar vitičastih zagrada pišemo niz naredbi, odnosno blok naredbi, koje se ponavljaju zadani broj puta. Tijek izvođenja programske petlje for. Prvo što je potrebno napraviti je inicijalizacija. To znači postaviti početnu vrijednost kontrolne varijable. Nakon toga provjerava se istinitost zadanog uvjeta. Ako je uvjet istinit, prelazi se na izvršavanje bloka naredbi koji se treba ponoviti unutar same programske petlje. Nakon određenog bloka naredbi, odlazimo na promjenu vrijednosti koja je zadana prilikom izvođenja same programske petlje. Kad napravimo promjenu vrijednosti, onda je potrebno ponovno provjeriti zadani uvjet. Ako je zadani uvjet istinit, ponovno izvodimo blok naredbi, radimo promjenu vrijednosti kontrolne varijable, provjeravamo uvjet. U trenutku kada uvjet više nije istinit, izlazimo iz programske petlje for i nastavljamo prvom naredbom iza bloka naredbi. Opći oblici programske petlje while prikazani su na ovom slajdu. Potrebno je napisati ključnu riječ while, zatim obavezno u zagradi postaviti uvjet i nakon toga napisati naredbu koja se treba ponavljati u programskoj petlji ako je uvjet isti. Ukoliko imamo samo jednu naredbu, vitičaste zagrade se mogu ispustiti. Ukoliko imamo više naredbi koje se trebaju ponavljati, vitičastu zagradu obavezno moramo napisati. Tijek izvođenja programske petlje while može se opisati kroz tri koraka. Prvo je potrebno izračunati vrijednost uvjeta. Ukoliko je vrijednost uvjeta različita od nule, ona je istinita. Naredbe u programskoj petlji while se ponavljaju. Nakon toga moramo se vratiti na prvi korak, odnosno opet izračunati vrijednost uvjeta u programskoj petlji while. U trenutku kada vrijednost uvjeta u programskoj petlji while postane nula, programska petlja while je završila i program nastavlja prvom naredbom iza programske petlje while. Opći oblik programske petlje do while u programskom jeziku C prikazan je na ovom slajdu. Prvo je potrebno napisati ključnu riječ do, otvoriti vitičastu zagradu, u novom retku napisati naredbu ili blok naredbi koje se ponavljaju, nakon toga zatvoriti vitičastu zagradu, napisati ključnu riječ while, te unutar zagrada postaviti uvjet. Tijek izvođenja programske petlje do while može se opisati kroz četiri koraka. U prvom koraku potrebno je izvršiti blok naredbi koji se nalazi unutar cijela programske petlje do while. Nakon toga treba se izračunati uvjet koji je postavljen u do while petlji. Ukoliko je uvjet istinit,
različite nule, vraćamo se ponovno na prvi korak, odnosno izvršavamo blok naredbe. Ponovno računamo vrijednost uvjeta. Ako je uvjet istinit, opet se vraćamo na prvi korak. I tako petlju ponavljamo dok uvjet koji je postavljen u programskoj petlji do while ne postane neistinit. U trenutku kada uvjet postane neistinit, program nastavlja prvom naredbom iza programske petlje do while. Naredba break vam je poznata još od prije. Koristili smo je u switch case naredbi za prekidanje izvršavanja switch case naredbe. Podsjetimo se. Pogledajmo na primjeru. Najavljena je cijela brojna varijabla x sa vrijednosti 14. U switchu provjeravamo izraz x modulo 3. Vrijednost izraza x modulo 3 potrebno izračunati. 14 modulo 3. 14 dijelimo sa 3, dobivamo 4. 4 puta 3 je 12. Od 12 do 14 je 2, znači cjelobrojni ostatak je 2. Vrijednost 2 uspoređuje se sa konstantama u switch case naredbi. Prvo se pitamo je li 2 jednako caseu 1. 2 nije jednako 1, prema tome krećemo na iduće uspoređivanje. Pitamo se je li 2 jednako caseu 2. 2 je jednako 2, prema tome izvršit će se naredba x plus jednako je 17. X će postati 14 plus 17, što iznosi 31. Nakon toga napisana je naredba break. Ona prekida izvršavanje naredbe switch i dolazimo do naredbe koja omogućuje ispis vrijednosti varijabla x. Dakle, ispisat će se x je jednako 31. Uvjerimo se u ispis rezultata tako što ćemo pokrenuti program. Nakon izvršavanja programa ispisuje se vrijednost x je jednako 31. Danas ćemo pokazati kako se naredba break može koristiti za prekidanje izvršavanja bilo koje programske petlje. Primjer na kojem ću to pokazati je primjer sa programskom petljom for. Pred vama se nalazi primjer u kojem se za upisani cijeli broj provjerava je li prost ili nije. Broj je prost ako je djeljiv samo sa 1 i sa samim sobom. Sa ostalim brojevima između ne smije biti djeljiv. Iz tog razloga koristimo kontrolnu varijablu prost koju na početku stavljamo na 1. 1 kao istina, broj je prost. Korisnik unosi broj. Nakon toga u for petlji koja ide od 2 do n-1 uključeno, znači za te brojeve moramo vidjeti ili ima ili nema djelitelja. Za uneseni broj n dijelimo ga sa svim brojevima od 2 do n-1 i gledamo ostatak. Ako je cjelobrojni ostatak jednak nuli, znači da je uneseni broj dijeljiv sa nekim brojem od 2 do n-1. I u tom trenutku varijablu prost postavljamo na nulu i pomoću naredbe break završavamo izvođenje for petlje. Nakon toga izlazimo iz for petlje i pitamo u grananju. Ako je prost, varijabla prost ostala na 1, kao što je bilo na početku, broj je prost. Ako to nije slučaj, znači ako se prost promijenio u nulu, broj, ispisat će se poruka, broj nije prost. Pogledajmo na test primjeru kako to u stvari izgleda. To je isti taj primjer. Pokrenemo ga. Evo, recimo, nesemo 10, to nije prost broj. Evo, ispisala se poruka, broj 10 nije prost.
Sad ćemo ponovno pokrenuti. Broj 7 je prost, pa ćemo testirati. Evo, ispisalo je broj 7 je prost broj. Na takav način evo radi naredba break koja nam je i do sad bila poznata. Prisjetimo se našeg poznatog problema sa taksijem. Naš poznati bjelovarski taksist, nazovimo ga Zlatko, naplaćuje početnu startnu cijenu prijevoza 10 kuna. Svaki dodatni kilometar naplaćuje 5 kuna. Zlatko tijekom dana obavi jako puno vožnji, te me teško usput pamtiti koliko je novaca u toku dana zaradio. Danas ćemo pomoći Zlatku i riješit ćemo njegov problem. Nakon svake vožnje Zlatko će unijeti kilometražu. Program će računati koliko je novaca zaradio i program će stati kada Zlatko unese nulu, te će ispisati dnevnu Zlatkovu zaradu. Ovdje je prikazano rješenje zadanog problema. Postavljene su dvije varijable, varijabla k koja predstavlja prijeđene kilometre i varijabla novac koja predstavlja zaradu. Unutar tu while petlje potrebno je unijeti prijeđeni kilometar. Nakon toga varijabla novac se povećava za 10, jer svaka startna vožnja košta 10 kuna. Nakon toga provjeravaju se prijeđeni kilometri. Ako je kilometraža veća od 1, onda zarađeni novac je zarađeni novac od prije plus kilometraža puta 5. To se ponavlja sve dok Zlatko ne unese nulu. Kada duvajl petlja završi, ne smijemo zaboraviti da je za zadnju vožnju uneseno 0 km. Ako je uneseno 0 km, znači nije bilo startne cijene. Tu startnu cijenu treba oduzeti, a zato pišemo novac poprima vrijednost novac minus 10. Nakon toga ispisuje se koliko je Zlatko taj dan zaradio. Pokažimo to testiranjem programom. Prvo ćemo unijeti 5 km, zatim ćemo unijeti 4 km, nakon toga unećemo 0 jer je Zlatko prestao s radom. I možemo primijetiti, ispis je 65 kuna je Zlatko zaradio taj dan. Možemo sada pogledati kako se isti taj primjer može riješiti upotrebom duvajl naredbe i naredbe break. U ovom primjeru postavili smo naredbu break nakon unošenja vrijednosti za kilometre. Ako su kilometri postavljeni na nula, radimo break, odnosno izlazimo iz same programske petlje. Ako je broj kilometara veći ili jednak od 1, novac od prije, njemu se dodaje startna vožnja od 10 kuna, plus koliko smo prešli kilometara puta 5. Do while petlja postavljena je tako kao beskonačna, jer 1 znači istinu. Petlja će se završiti onda ako se unese k jednako 0, odnosno break. Testirajmo program. Ponovno ćemo unesti vrijednosti 5 km, 4 km, 0 km i ponovno smo za rezultat dobili 65 zarađenih kuna. Isti taj problem naravno možemo riješiti sada i sa while petljom, također koristeći naredbu break. Pogledajmo. Stavili smo while petlju. U njoj unosimo prijeđene kilometre. Ako su kilometri postavljeni na nula, prekidamo program, kraj vožnje. Ako su kilometri postavljeni na veći ili jednak od 1, onda je novac jednako startna vožnja plus novac od prije plus svaki prijeđeni kilometar puta 5. Petlja while, kao što vidite, postavljena je kao beskonačna jer je 1 uvijek nepromijenjen i to je istina, ali pomoću naredbe break se izlazi iz petlje while. Testirajmo program. Ponovno ćemo unijeti iste vrijednosti. 5 km, 4 km,
0 km i vrijednost smo ponovno dobili 65. Naredba continue omogućuje preskakanje dijela bloka naredbi unutar petlje. Kada se nalazi unutar bloka naredbi petlje, naredbe nakon nje se preskaču i program se vraća na promjenu vrijednosti i provjeravanje uvjeta koji omogućuje nastavak izvršavanja naredbi u petlji. Ovdje imamo zadan jedan primjer koji u stvari ispisuje sve brojeve iz intervala od 10 do 40 koji su dijeljivi sa 7. Pogledajmo kako to u stvari funkcionira. Ovdje imamo za i početnu vrijednost 10. Pita se 10 modulo 7. Znači 10 kad se podijeli sa 7, ostatak je 3. Znamo što god da je različito od nule da je istina, dobiva se znači continue, ova naredba se preskače, idemo na i plus plus. I je 11, je li 11 manje od 40? Je. 11 modulo 7, ostatak je 4. Znači imamo opet naredbu continue, ovo se preskače, idemo i plus plus, dobivamo 12. Uvjet je ovdje ispunjen, 12 modulo 7 je 5, to je različito od 0, opet imamo continue, ništa se ovdje tu ne ispisuje. I se počeva za još 1, pa dobivamo 13. Ovaj uvjet je opet ispunjen, 13 modulo 7 je 6. Opet se ništa od ovog ne radi jer continue preskače, pa dobivamo da je i 14. Uvjet je ispunjen, 14 modulo 7, ostatak je 0 jer je 14 dijeljiv. Ova naredba continue se neće izvršiti, nego će se ispisati vrijednost varijable i. I tako će se program vrtiti sve dok i ne postane veći od 40. Pogledajmo na samo primjeru kako to u stvari funkcionira. Znači, to je isti taj problem. Program. Ajmo da testirati. Znači, možemo vidjeti da se ispisuju svi brojevi iz raspona od 10 do 40 koji su dijeljivi sa 7. To je 14, 21, 28 i 35. Zadan je zadatak. Koristeći naredbu continue, izračunaj zbroj brojeva u intervalu od 20 do 70 koji su dijeljivi sa 17. Rješenje prikaži uporabom for petlje, while petlje i do while petlje. Ako analiziramo malo program, brojevi koji su dijeljivi sa 17 iz raspona od 20 do 70 su brojevi 34, 51 i 68. Kada ta tri broja zbrojimo, dobivamo rezultat 153. Pogledajmo rješenja. U programskoj petlji se provjeravaju svi brojevi iz intervala od 20 do 70 koji su dijeljivi sa 17. Ako broj nije dijeljiv sa 17 i modulo 17 je različit od 0, naredba koja slijedi se preskače, izvršavanje se nastavlja od promjene vrijednosti i provjere uvjeta ponavljanja. Ako je broj dijeljiv sa 17, izvršava se naredba pridruživanja, zbroj poprima vrijednost, zbroj plus i. Po završetku programske petlje ispisuje se vrijednost zbroja što iznosi 153. Pod B trebali smo to riješiti sa programskom petljom while. E sad, programska petlja while, pokazat ću vam da onaj trik od prije neki dan u stvari ovdje ne bude funkcionirao. Dobit ćemo beskonačnu petlju. Neće funkcionirati baš zato što se koristi naredba continue, pa treba biti oprezan. Evo, pokazat ću da to ne radi. Idemo ovdje, i je jednako 20, to moramo izdvojiti gore. Promjenu vrijednosti moramo staviti unutar gore petlje, to ide točka zarez. Ovdje moramo brisati točka zarez i ovo treba biti while. Ovdje ćemo sad dobiti beskonačnu petlju. Kao što vidite, apsolutno se ništa ne ispisuje na izlazu. Objasnit ću i zašto. Ovdje smo imali i je jednako 20. Nakon toga provjeravamo uvjet. Uvjet je istinit. 20 modulo 17. Znači ostatak je 3. Sve što je različito od 0 je istina. Imamo naredbu continue.
Naredba se preskače, oba dvije se preskaču i dolazimo ovdje tu. I opet pitamo je li 20 manje ili jednako od 70. I taj način smo u stvari kreirali beskonačnu petlju. Naravno, to nismo htjeli. Pa ajmo vidjeti što u stvari treba sad napraviti da bi ovo funkcioniralo. Ovaj 20 treba prebaciti na 1 manje, znači 19. A ovaj i plus plus treba staviti prije dolaska u naredbu continue. I zadatak bi sad trebao raditi. Znači, treba ispisati broj 153. Pogledajmo. Evo, ispisuje se 153 i mi smo ovaj isti zadatak riješili sa while petljama. Ono što još treba pokazati rješenje sa do while petljom, pa znamo, ovo je cijeli uvjet, znači to moramo sve staviti dolje, ovdje napišemo točku zarez, a ovdje nam fali ključna riječ tu. Testiramo program. Dobili smo broj 153. Evo ga. Na praktičnom primjeru prikazali smo upotrebu naredbe continue, a prije toga i naredbe break u programskim petljama koje se koriste u programskom jeziku C. Svoje znanje možete provjeriti ispunjavanjem kviza do kojeg dolazite skeniranjem ovog QR koda ili tako da u web preglednik upišete sljedeću poveznicu. To bi bilo sve za danas i hvala vam na slušanju.